Nalazimo se na Periskom gradskom kupalištu koje je uvijek bilo središte događanja tijekom cijelog ljeta. Svake godine su se dodavali određeni novi sadržaji, imamo i dječje igralište i roštilje s klupicama u hladovinama, međutim evo ove godine jedna nadogradnja, novi dodatni sadržaj koji će sigurno oplemeniti, povećati kvalitetu za naše najmlađe i smatram da je ovo zaista dobra prilika da se naša djeca, naši najmlađi koji su zapravo doživjeli najveće stresove i traume u proteklom razdoblju, razvesele, rasterete i evo pozivamo sve da dođu na Periskog kupališta i da svakodnevno uživaju. Evo, napuhanci će biti do kraja ljeta ovdje, a po potrebi ćemo ih premještati i za manifestacije koje će se odvijati u središtu grada, odnosno na drugim lokacijama. Proteklu zimu osigurali smo djeci iz Gline klizalište i klizalište u središtu Gline je bilo ujedno i središte društvenih događanja u Glini. Ovo ljeto smo osigurali svoj djeci svih četvrtih razreda, svih osnovnih škola s područja Sisačko-moslavačke županije besplatno ljetovanje u Splitu i prva grupa djece se sada nalazi u Splitu i uživa u sadržaju koji im je pripremljen. A za svu djecu koja dolaze na kupalište u Petrinji osigurali smo napuhance, to je djeci najbolja radost, najveće veselje kada skaču na napuhancima, kada se igraju. Uz četiri napuhanca koja se nalaze na plaži očekujemo još jedan koji bi trebao stići utorak i to će biti napuhanac za vodu. Užitak nam je vidjeti sretnu djecu jer sretna je zadovoljna, djeca su nama hrana za dušu. Namjeravamo urediti kupalište i u Letovaniću i kupalište u Hrvatskoj Dubici i u tijeku je priprema dokumentacije koja je potrebna za uređenje jednog i drugog kupališta i vjerujemo da ćemo do iduće ljetne sezone imati uređeno kupalište i u Letovaniću i u Hrvatskoj Dubici sa svim sadržajima uz roštilje, isto tako uz ovakve napuhance koja će sigurno biti velika radost za djecu i u Letovaniću i u Hrvatskoj Dubici.